Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Održani sportski susreti osnovnoškolaca u Marigorici. Ovo je nastavak tradicije. U Zaprešiću osiguran besplatan nastavni materijal za učenike osnovnih škola. I do 23. lipnja će biti formirana jedinstvena lista. Održana smotra vatrogasnih snaga Vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Svi vatrogasci su spremni, opremljeni, educirani. Zaprešićku će šetnicu sve do jeseni krasiti fotografije iz objektiva Zaprešćana. To smo željeli prenijeti građanima da mogu vidjeti šetnju. Posljednjeg dana nastave osnovna škola Ante Kovačića organizirala je sportske susrete na igralištu NK Mladosti u Kraju Donjem. Tamo su im se pridružili i osnovna škola Ivana Perkovca i Šenkovca te osnovna škola Globoko iz Slovenije. Samo odradi zadatak! Osnovna škola Ante Kovačića ponovno je na sportskim susretima dočekala svoje prijatelje iz slovenskog Globoka s kojima njeguju odlične odnose, kao i s obližnjom osnovnom školom Ivana Perkovca. Danas na zadnji dan nastavne godine. Mi smo ovdje u Kraju Donjem na ovom prekrasnom igralištu nogometnog kluba Mladost, koji su nas eto ugostili, i mi smo sa svim učenicima od 1. do 8. razreda došli na sportske susrete zajedno sa prijateljskom slovenskom školom Globoko i zajedno sa ekipama iz osnovne škole Ivana Perkovca u Šenkovcu. Ovo je nastavak tradicije od prije nekoliko godina kada se sportske ekipe osnovne škole Ante Kovačića redovito ovdje natjecala. Došlo je naravno do prekida radi poznatih razloga, ali eto danas smo odlučili na ovaj prekrasan jutarnji dan sve učitelje i sve učenike dovesti ovdje u kraj. Najprije se takmiče mali, dakle razredna nastava u svojim sportskim igrama, a nakon toga će viši razredi sa dvije gostujuće škole se natjecati i u odbojci i u fudbalu. Ovako, za niže razrede to su štafetne igre, od skakanja u vreći, gađanja obručom, prenašanje i točenja flaše vodom, gađanje čunjeva, graničara na kraju, a za više razrede pripremili smo na ovom terenu odbojku i fucal miješano, djevojčice i dječaci. Jedan predivan dan, puno dječice na igralištu u Kraju Donjem. To nam govori da mladosti imamo, da idemo dalje. A želim naglasiti da već niz godina mi je bila želja. Nekad smo imali ono na završetku školske godine druženje, odnosno aktivnosti u sportu. To su bili nogomet, košarka, lekli su štrik, pa je bilo skok udar, svašta nešto. No međutim, kak je to školstvo, ne može se puno petljati u školu, pa onda je to jednostavno jedno vrijeme i nije se događalo. Evo, hvala Bogu, danas smo tu, bili smo prije korone, kad je bila škola, osnovna škola Vrapče, danas nam je osnovna škola tu Šenkovec, Globoko sa Slovenije i naša djeca. I danas će se malo podružiti, malo baviti sa sportom, izmijeniti nekakve pričice jedni s drugima, a najbitnije nam je da se druže bez mobitela i da jednostavno razgovaraju, a ne da samo po mobitelu tipka i da ništa to. Ali evo, koliko čujemo, cijelo vrijeme klinci navijaju, igraju se, znači vole oni to? Vole to, samo ih treba neko voditi. Gledajte, ako ih ne vodiš, ako im ne daš podstrik, ako im ne govoriš da je to dobro, oni će sami negdje u kutu čučati sa svojim pričicom, sa svojim mislima u glavi, ništa toga. Protekla školska godina bila iznimno dobra za osnovnu školu Ante Kovačića, jer su nakon pandemijskog razdoblja ponovno mogli u punom obujmu organizirati događanja poput ovog. Naravno da smo zadovoljni jer smo sad opet ušli u jednu normalnu kolotečinu kada možemo sve svoje planirane aktivnosti i realizirati, dakle i nastavu, izvan nastavne aktivnosti, a ono čemu smo se posebno ratovali, to je izvan učionička nastava, pa i ovo jedan vid, evo, izvan učioničke sportske nastave ovdje u Zavičaju, u Kraju Donjem. I kao što vidite, ovdje smo pripremili i roštilj za sve učenike i djelatnike škole, za prijateljske škole koje su nam došle u posjetu, i družit ćemo se sve do podneva. Koliko je bitno djecu izvući malo iz učionice ovak na...
Izuzetno je bitno i moram reći da su se svi radovali kada su čuli da ćemo zadnji dan nastave biti na igralištu, a ne u školi. I željela bih da to bude u buduće i tradicija. Danas je ovdje sigurno 200 učenika na terenu. Jako je bitno, naročito nakon onih godina koje smo bili sada zatvoreni. Djeci treba priroda, djeci treba kretanje. Premalo fizičke aktivnosti, to jest tjelesne zdravstvene kulture, je zastupljeno samom nastavom, zato ovakvi susreti i ovakve igre za njih od izuzetne važnosti. Završetak škole i ljetne vrućine ne znači da će se učenici osnovne škole Ante Kovačića povući u svoje kuće, jer 30. lipnja započinje već uhodani projekt Ljeto u Mariji Gorici, koji će trajati do 14. srpnja. Zamjenik gradonačelnika grada Zaprešića podijelio nekoliko dobrih vijesti za zaprešićke roditelje kada se radi o odgoju i obrazovanju. Osiguran je besplatan nastavni materijal za učenike osnovnih škola. Očekuje se da će u zaprešićkim dječjim vrtićima biti mjesta za svu djecu, te su za najmlađe tijekom ljetnih mjeseci priređene brojne kreativne aktivnosti. Roditelji zaprešićkih osnovnoškolaca ne trebaju brinuti, jer su i za novu školsku godinu svim učenicima osnovnih škola s prebivalištem na području grada Zaprešića osigurani besplatni udžbenici i drugi obrazovni materijal. Od jeseni besplatni udžbenici su osigurani, sredstva su Ministarstvo znanosti i obrazovanja, a dodatni obrazovni materijali su dakle sastavni dio plana i programa našeg proračuna u iznosu od gotovo 118.000 eura, tako da će svako dijete u svim osnovnim školama Zaprešića imati besplatne udžbenike, besplatne radne bilježnice i ostale dakle obrazovne materijale. Odnosi se to također i na rezidente grada koji polaze dakle osnovne škole drugih osnivača ili na teritoriju drugih jedinica lokalne samouprave. To znači da će djeca koji polaze školu primjerice u Brdovcu ili u Podsusedu imati također besplatne udžbenike i besplatne radne bilježnice. Svjedoci smo kako u većini sredina mnogobrojna djeca nemaju mjesta u vrtićima, no to u Zaprešiću od jeseni ne bi trebao biti slučaj. Znate da mi završavamo jedan značajan objekt u ulici Ksavera Šandora Đalskog, to je područni objekt vrtića Maslačak, koji će primiti novih 10 vrtićkih i predškolskih te jasličkih skupina. Ukupno je to 200-tinjak polaznika, upisi su u tijeku kako za Vrtuljak, tako i Maslačak, oba objekta, i do 23. lipnja će biti formirana jedinstvena lista. Kriteriji i prioriteti su jasni i zakonom regulirani, a mi smo još dodatno to pojasnili u uvjetima natječaja. Vjerujem da će sva djeca biti upisana i da neće biti nikakvih problema, a vidjet ćemo sad u godini koja je pred nama, zbog značajne konjunkture u gradu, velike izgradnje više stambenih objekata, hoće li biti potrebe tijekom godine aktivirati neke resurse koje smo namjerno zadržali, a to je lokacija, dakle Trg mladosti, gdje bi se moglo još smjestiti, ja bih rekao, ne manje od 3 vrtićke skupine. Na najmlađe se nije zaboravilo ni tokom ljetnih mjeseci, jer su na području grada organizirane razne aktivnosti i ljetne škole. Drago mi je što i ove godine grad Zaprešić za naše osnovnoškolce organizira brojne aktivnosti, i to na više lokacija u gradu Zaprešiću. U Novim Dvorima će kao i protekle godine biti organizirana dramska, filmska, likovna, glazbena radionica, uglavnom u popodnevnim satima. Jednako tako u Ivancu će od 26. lipnja do 7. srpnja biti brojne aktivnosti pod nazivom Četvrto kreativno ljeto. Jednako tako i Cezam i Foto Video Kino Klub Zaprešić, te sportski klubovi organiziraju brojne aktivnosti. Sve ćemo objediniti na našoj mrežnoj stranici grada. Informacije će biti dostupne našim sugrađankama i sugrađanima. Podsjetimo, ljetna škola Zaprešić djeci održat će se u Novim Dvorima 3. godinu za redom od 3. do 8. srpnja.
u Zaprešiću održana smotra vatrogasnih snaga vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Pokazala je da su vatrogasci spremni za redovne izvanredne dislokacije na priobalju, ali i u drugim dijelovima Hrvatske. Svojom smotrom u Zaprešiću, vatrogasci Zagrebačke županije pokazali su spremnost za zadatke koje ih očekuju tijekom nadolazeće požarne sezone. Kao i proteklih godina, dio županijskih vatrogasnih snaga sudjelovat će na redovnim kao i na izvanrednim dislokacijama na našem priobalju. Ovo što ste danas mogli vidjeti na smotri koje smo dužni izvršiti prije požarne sezone, imamo 104 vatrogasca spremna za izvanredne dislokacije na priobalju, a isto tako i za izvanredne druge situacije poput poplava, nevremena, potresa, tako da i 21 vozilo je spremno. Mislim, naša područja su i dalje ostala pokrivena, ovo je samo za izvanredne dislokacije koje će biti angažirane snage po zapovjedi glavnog vatrogasnog zapovjednika u slučaju potrebe angažiranja bilo di na području Republike Hrvatske, ali trenutno smo spremni za požarnu sezonu, za priobalje, za redovne i izvanredne dislokacije. Evo, danas smo u Zaprešiću održali smotru vatrogasnih snaga, vatrogasne zajednice Zagrebačke županije za redovne i izvanredne dislokacije u požarnoj sezoni. Evo, vidjeli smo danas da imamo i mehanizaciju, da imamo opremu, ali prije svega imamo sjajne vatrogasce koji imaju znanje, koji će uvijek skočiti u pomoć onim ljudima koji se nađu u nevolji. Ja sam siguran, ukoliko bude bilo potrebe, da će naši vatrogasci, kao i bezbroj puta do sada, pokazati svoju humanost, svoju hrabrost, svoju požrtvovnost i da će pomoć onim žiteljima na području naše zemlje koji se nađu u nevolji. Tako je, to nam je veliko zadovoljstvo i čast da su pripadnici vatrogasnih snaga Zagrebačke županije danas u Zaprešiću smotrirani, pokazali svoje, dakle, i ljudske potencijale i mehanizaciju i opremu kojem raspolažu, a kojem će ići na ove dislokacije u protupožarnoj sezoni, u priobalje i na otoke u ovoj turističkoj sezoni. Dakle, jedan specifikum je da smo ovdje ovim našim novim dvorima, Jelačićevim novim dvorima, kako kažemo, gdje je najpoznatiji stanovnik bila obitelj Jelačić, odnosno naš ban Josip Jelačić, a vrijedno je reći da je posljednja u nasljeđu Jelačićevi grofica Anka Jelačić 20. godina bila veliki promotor, pokrovitelj i sponzor tadašnjim vatrogascima Zaprešića koji su još u Zaprešiću osnovani 1901. godine. Pa evo, malo koincidencija, dakle, da se nalazimo opet na Jelačićevim novim dvorima i gdje vatrogasne snage, dakle, prikazuju svoju spremnost da sudjeluju u protupožarnoj sezoni. Za oformljivanje vatrogasnih snaga spremnih za dislokacije svako operativno područje Zagrebačke županije osigurala je određeni broj vatrogasaca. Podijeljeni smo u 8 operativnih područja na području Zagrebačke županije, znači operativno područje Zaprešić, Gorica, Jastrebarsko, Sveti Ivan Zelina, Ivanić grad, Dugo Selo i Samobor. Tako smo se organizirali po operativnim područjima. Svako operativno područje je bilo dužno dati 13 vatrogasaca za ove izvanredne situacije. Isto tako, ja sam odredio zapovjednike koji će voditi dolje na priobalju izvanredne dislokacije i jednostavno da svako je operativno područje moralo dati određeni broj vozila da bi došli u datom trenutku i bili ispravni i mogu izvršiti zadaće koje su potrebne, koje se stavi pred nas. Na kraju treba istaknuti kako su navedene vatrogasne snage spremne, kao i sva oprema kojom raspolažu na trenutačno djelovanje. Koliko ja imam informaciju, svi vatrogasci su spremni, opremljeni, educirani, vozila su ispravna, registrirana i spremna za izvanredne situacije. Mi uvijek vodimo računa o tome, redovito vršimo kontrole i preglede, a posebno izvršimo jednu smotru u toku godine, pred požarnu sezonu, da bi se samo uvjerili da nam je to sve ispravno i utvrdili možda neke nedostatke koje ćemo, evo, do početka požarne sezone i riješiti. Ne? Za pripremu požarne sezone. Tijekom požarne sezone vatrogasci Zagrebačke županije bit će na svojim redovitim dislokacijama u Zatonu, Zadru i na otoku Hvaru. Naš Gordan Lopac Medo jedan je od građana čije će fotografije sve do jeseni krasiti Zaprešićku šetnicu. Radi se o uličnoj izložbi Zakaj volim Zaprešić.
Ulična izložba Zakaj volim Zaprešić nastala je na inicijativu Višnje Goljački, pokojne ravnateljice Zaprešićkog pučkog otvorenog učilišta. Fotografije su tijekom prvih nekoliko godina bile postavljene u ispostavi Doma zdravlja Zagrebačke županije u Zaprešiću, a izložba je kasnije preseljena na kandelabre na Šetnici. Već treću godinu za redom radimo izložbu amaterskih i profesionalnih radova fotografije na Šetnici, koja je potekla od objektivnog rada od pokojne naše Višnje, koja je radila te izložbe u Domu zdravlja. To smo željeli prenijeti građanima da mogu vidjeti šetnju konkretnu šetnicom, da ne moraju ići svi u Dom zdravlja. Žiri je činilo šestero članova pod vodstvom sveprisutnih zaprešićkih fotografa Jurice Prgina i Miroslava Šoštarića iz fotografskoga kluba Klik. 28 autora, sve skupa 42 dijela imamo. Počeli smo prije 3 godine sa izložbom na Šetnici, malo smo cimali i zivkali ljude da pošalju. Onda smo raspisali natječaj prošle godine, ove godine smo imali znači ukupno 50 autora. Neke zbog tehničkih uvjeta neki radovi nisu mogli proći, a ove godine smo izabrali znači ovo što možete vidjeti. Imali smo jako težak posao, kad vi pogledate 50 autora i 117 radova. Trebalo je izabrati, više manje radovi, ajmo reći, u jednu ruku se ponavljaju, ali nikad nije isti kadar. Svaki autor ima svoje viđenje i svoje gledanje i sve smo to morali uzeti u obzir. Među više od 100 pristiglih radova izabrano je 50 fotografija. Ide vam po onoj logici, kogod je poslao svoje radove, pretpostavljamo, znači, barem jedan rad njegov može biti na izložbi. Mora minimalne tehničke uvjete ispunjavati zbog razvijanja fotografija u ovom formatu. Tako da smo sve što je prva stvar moglo proći da može izaći u ovom formatu da bude na Šetnici s tehničke strane, a onda smo gledali malo ipak poslije i umjetničku stranu. Znači od kadriranja, od pozicioniranja i od kadrova što imamo. Izložba će opet kao i do sad što je bilo do jeseni, a onda ćemo, nadam se, iduće godine ići ponovo. Fotografije ukrašavaju Šetnicu i prikazuju sve ljepote Zaprešića kako ih vide oči i objektiv njegovih stanovnika. U Podsusedskoj knjižnici jednomjesečno održava se sastanak čitateljskog kluba Čitam i kuham. Radi se o genijalno osmišljenoj ideji koju je pokrenula Manja Jambrišak-Račića, objedinjuje gastro doživljaj i književnost. Jeste li ikada čitali neku knjigu i u njoj zamijetili neko zanimljivo jelo, što po svome nazivu, što po sastavu namirnice i poželjeli ga isprobati? Tako je upravo krenula zanimljiva priča o pokretanju čitateljskog kluba Čitam i kuham. Ideja se zapravo rodila s prvim danima mojeg čitanja u dobi od 7, 8, 9 godina, kad sam intenzivno uočavala baš hranu u književnosti. Čak u slikovnicama, čak u Heidi, one žemljice su mi strašno mirišale i nisam mogla odoljeti da ih ne ispečem već za neku od radionica koje sam ovdje organizirala. Inače, uočavam hranu u književnosti, osim naravno ostalih elemenata koje knjigu čine meni zanimljivom i posebnim doživljajem. Hrana mi je možda najupečatljiviji element. Za vrijeme korone smo se sastajali u jednom drugom čitateljskom klubu koji se zove Knjigosta, jednako tako ovdje u knjižnici Podsused. Ona nam se priključila do 2021. godine. I onda sam ja povezala lik i djelo. A onda su i gospođe koje dolaze u Knjigostaj sugerirale neke njezine knjige za čitanje. I kad smo se malo bolje upoznale za vrijeme druženja u čitateljskom klubu, nas dvije smo na jednoj kavi dogovorile da bi zapravo Čitam i kuham pretočile u nekakav čitateljski klub u knjižnici i da to bude zapravo njena verzija priče samoga bloga i zapravo cijelog načina života, jer ona je uistinu pasionirana čitateljica knjiga, vodi dnevnik čitanja valjda zadnjih 20 i nešto godina i godišnje pročita veliki broj knjiga. Osim što čita veliki broj knjiga, pasionirana je kuharica
ja bih rekla, čarobnjak u smislu izmišljavanja recepata za pojedine glavne likove ili pak same autore knjiga. Kada čujete ovakvu priču, zapitate se koliko ste uopće sami zamijetili recepata ili jela u dosad pročitanim djelima, te u kojim žanrovima ih ima najviše. Zapravo ne bi odredila to žanrovski, prije bi etnički. Zapravo postoje kulture u kojima je hrana nije samo puko zadovoljavanje neke fiziološke potrebe, odnosno gladi, već je hrana jedan ritual, društveni, obiteljski, kulturološki, religijski, ritualni. Znači, priprema hrane ima u društvu određeno značenje u nekim društvima. To se posebno odnosi na Mediteran, na Bliski istok, na Afriku. Dok hladni krajevi, što ćemo primijetiti recimo u engleskoj ili u nordijskoj književnosti, hrana se toliko ne spominje koliko recimo u latinoameričkoj književnosti ili književnosti mediteranskih zemalja. Ali inspiraciju meni često da usput spomenuta pita od limuna, koji je neki lik, znači ona je samo spomenuta u jednoj rečenici, ona se nema recepta, poslije se to jelo ne spomene, ali meni će zauvijek ostati scena pite od limuna koju je jedna djevojka nosila glavnom liku u Kanadi i evo, to je recimo jedna scena koju mnogi čitatelji neće primijetiti, jedno uzgred spomenuto jelo. Popularnost ovog čitateljskog kluba, čiji sastanci započinju degustacijom nekog od specijaliteta iz odabrane knjige, ukazuje to kako mnogi članovi dolaze na sastanke iz drugih dijelova grada. Nisam iz ovoga dijela grada, dolazim iz drugog dijela grada, što je znakovito zato što je zaista toliko dobro. Naša blogerica Manja, ona je sklopila ljubav prema knjigama sa ljubavlju sa kuhanjem. Tako da i oni nam jednom mjesečno priređuju susret gdje spaja knjigu i kuhanje. To su uglavnom jako zgodne knjiške poslastice, rekli bi mi blogeri. Najčešće pripremi nekakvo jelo koje bude inspiracija iz knjige. Tako da smo probali razna jela iz svih krajeva svijeta, ovisno od kojeg autora gdje knjiga potječe i dolazi. Najviše me inspiriraju za pripremu jela koja pripremam za ovu radionicu, inspiriraju me zapravo prekrasne čitateljice, članice ovog kluba, koje mi sugeriraju što dobre naslove, koje pohvale moje jelo, i meni to najveća motivacija kad mi zadovoljno mljackamo, uživamo i onda kad me one prepoznaju, kad počinu one prepoznavati hranu u književnosti koju do sada nisu uopće uočavale. Evo. Za sudjelovanje u ovom čitateljskom klubu potrebna je prethodna najava, a za sve one koji bi se sami okušali u kuhanju knjiških jela, Manja ima i preporuku. Zapravo što se tiče recepata, teško mi je odvojiti. Imaš nekih naslova, neke suvremene beletristike, ali nećete pogriješiti ako uzmete bilo koju knjigu, recimo Izabela Allende, unutra nećete naći recepte, ali ćete u svakoj knjizi naći barem 30-40 jela koja su spomenuta, ali ne onako uzgred. Ona njima pridaje važnost i ona imaju svoju ulogu. One su kao neki sporedni lik, neživi lik, koji je jako bitan. Znači, tu ćete naći 30 jela, pa onda malo zaguglate, istražite i krećete u pripremu jela koja vam se čini najzanimljivije. Najave su naprosto potrebne radi broja rezerviranih mjesta, jer Manja mora pripremiti dovoljan broj obroka, jer ona želi da svi budu zadovoljeni, a mi iz knjižnice pak moramo znati koliko nam je potreban broj sjedećih mjesta i naravno knjiga, jer osim što dolazimo svaki dan, jednom mjesečno, svaki mjesec na druženje, pri tome i čitamo naslov koji Manja za nas odabere za idući mjesec. Ovaj čitateljski klub pokazuje kako se u pročitanoj knjizi može dodatno uživati uz pokoj miristan i slastan zalogaj, otkriven upravo na njenim stranicama. Noć krapinskog pračovjeka donijela je mnoštvo koncerata, predstava, radionica i tradicionalnu roštiljadu. Program je oduševio sve posjetitelje. Nakon vrlo bogatog programa koji je tijekom petka i subote donio događaj Noć krapinskog pračovjeka, u nedjelju je u sklopu istog održana tradicionalna roštiljada. Najbolji roštilj pripremili su umirovljenici. Prvi je u
svijetu pekao ovoga roštilj pračovjek. Mi smo samo, a mi penzioneri imamo u tome najviše iskustva u Krapini. Prema tome jedno s drugim se poklopilo, naravno uz one koje su ovoga si dale truda da bi to malo pošmekale i sve skupa, i mislim da je to rekao nagrađeno i da time na neki način smo doživjeli satisfakciju svega onoga u što smo se zalagali, da bi evo ga, to se tak promijenilo, tak je i sa roštiljem. Malo moraš zmešati ovo ono, počneš sa dva roštilja i završiš sa četiri. Ovogodišnji su u žiri činili i profesor koji obrazuje kuhare u srednjoj školi u Pregradi, pročelnica upravnog odjela za društvene djelatnosti i poslove gradonačelnika Gregurovića, te Nenad Kralj, novinar. Predsjednik nam je suda otkrio tajnu u pripremi dobrog roštilja. Ponekad je najbolje biti jednostavan, znači ne previše komplicirati. U redu je meso napacati, ali ne treba izmišljati toplu vodu. Topla voda je davno izmišljena. Kao prošle godine, noć krapinskog pračovjeka nije razočarala ni najzahtjevnije posjetitelje. Bilo je tu koncerata vrhunskih glazbenika, predstava, radionica i izložbi. Noć krapinskog pračovjeka je prva manifestacija u sklopu ljeta u Krapini. Ove godine po 20 godina u kojem prije svega možemo reći veličamo djelo krapinskog pračovjeka po kome je Krapina i najpoznatija. Započeli smo u petak sa koncertom Nena Belana, nastavili smo jučer u dramskom štihu kazalištem Zorin dom i kazalištem Bos teatrom, a danas nastavljamo u jednom bi rekli gastro, edukacijskom i zabavnom programom. Posljednjeg je dana program počeo nastupom dječje plesne skupine Unifit. Tijekom dana su Krapinska udruga distrofičara i društvo Naša djeca priredili kreativne radionice te onu likovnu čija je tema bio pračovjek. Međutim je središnji događaj bila roštiljada koja je u pripremi najboljeg roštilja okupila 15 natjecateljskih ekipa. Znamo da je pračovjek pekao roštilj, pa evo i otud natjecanje u roštiljadi u kojem sudjeluje 13 ekipa. Najoriginalniji će svakako biti udruga Pleme Špiljskog medvjeda, krapinski pračovjek kojima su došli gosti iz Cerkna, koji evo peku posebni roštilj na kojima će biti pečene pastrve. Mogu reći da su savladali tehniku roštiljanja jako dobro. Znači roštilji su bili manje više svi odlični, nijanse su odlučivale, bilo je koji komad mesa možda da nije baš uspjel, ali u pravilu roštilji su bili top za restoran. Mislim da se stvarno okupio velik broj ekipa, ali i velik broj posjetitelja, ljudi koji su došli. Prošle godine je bilo fantastično, ove godine je još možda i mrvicu bolje, a uvjeren sam da će i do godine biti još i više ekipa. Moramo se potruditi da dakle veći budžet osiguramo za ekipe i siguran sam da će onda interes biti još veći. Ali u svakom slučaju, evo, super je zabava, super je fešta, ljudi se druži, ljudi uživaju i to je ono koja je i poanta svega ovoga što se organizira ovdje kod nas. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju mjestimične grmljavinske oluje. Jutarnja će se temperatura kretati oko 16 do 18, a dnevna dosezati 32 Celzija. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.